Sada će riječ preuzeti jedan od autora knjige Dari Kurić, gospodin Miroslav Bistrica. Gospodin Bistrica bio je pripadnik 4. splitske brigade i to 72. godine vojne policije i Imotskih. 1993. godine postaje jedan od glavnih organizatora raznih humanitarnih akcija pomoći za obitelji poginulih hrvatskih branitelja i invalida Domovinskog rata. 1996. godine otvara kickboxing klub pod nazivom Škorpion, a 1998. godine postaje profesionalni prvak Europe u kickboxu, a zatim i svjetski prvak. Okušao se i novinarstvu, pa je dopisnik Slobodne Dalmacije i zaustrije preko 8 godina. Organizira razne promocije knjiga na temu Domovinskog rata, te posjećuje hrvatske vitezove koji su zatočeni u zatvorima i potpomaže njihove obitelji. Gospodine Bistrica, izvolite. Hvala. Poštovane Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na promociju knjige Dari Kurić. Da se ne zaboravim. Iznimna čast nam je večeras što smo ovdje u Ljubuškom među vama. Svima vama, vašim obiteljima, želim čestiti blagoslovim Božić i Božićne blagdane. Neka prati Božja dobrota i zdravlje u dolazećoj 2013. godini. Prije svega htio bih zahvaliti ljudima koji su omogućili i organizirali ovu promociju. Udruga branitelja invalida Domovinskog rata i predsjedniku Borislavu Mlinariću. Mi smo se čuli nekoliko puta. Kad sam predložio da napravimo tu promociju, bilo mi jako drago i odmah je prihvatio. Pozdravljam sve branitelje i njihove obitelji, generala Filipovića. Zahvaljujem se naravno svima vama koji ste večeras ovdje, jer vašim prisustvom i vi ste podrška našem Dari Kurdiću i njegovoj obitelji. Moram pozdraviti i našeg posebnog gosta, Vladimira Kurdića, sina našeg. Drago mi je što je tu i svećenik u prvim redovima, jer oni su najviše i obilazili Darija Kurdića. Dragi prijatelji, cilj pisanja ove knjige je da ne zaboravimo Darija Kurdića ili da se prisjetimo njega i njegovog dijela i onoga što mu radi u Domovinskom ratu. I naravno, da pomognemo njegove obitelji i obitelji drugih Hrvata koji leže pod zatvorima. Evo, svi skupa ipak napravit ćemo nešto dobro. Osniva se zaklada na nivou Herceg Bosne za pomoć našim junacima. Mi smo od dotak imali promociju knjige u Tomislav Radu, ljudi su nas spremili tako lijepo, sve proteklo najboljem redu, bili smo sretni i zadovoljni. Sigurno smo bili u grudama, evo tu je i zapovjednik Astosa, večeras je ovdje među nama. Također je bilo dosta ljudi, prihvatili i veoma je drago što smo napravili ovu knjigu o Dariju Kurdiću i da se prisjetimo i da ne zaboravimo naše Darija. Nedavno smo imali promociju knjige Dariju Kurdiću u Širokom Brijegu. Došao je veliki broj ljudi koji su dali podršku Dariju Kurdiću, njegove obitelji i nama koji prezentiramo prvu knjigu o našem junaku Kurdiću. Kao i vi večeras ovdje što se došlo. Dario je rođen 14.12. Tako da smo imali promociju upravo na njegov 52. rođendan ili 16. njegov rođendan koji je proveo u zatvoru. U Širokom Brijegu javno sam tvrdio da je taj 62. njegov rođendan ili 16. rođendan u zatvoru za njega najsretniji nastup. I bio sam kod Darija nedavno u srijedu 19.12. u zatvoru u Gracu, gdje on održava 25-godišnju kaznu. Naravno, čista ga vidio sa vrata u prostoriji za posjete, znao sam koliko mu znači ova knjiga i ovo što radimo. Ove promocije u Beču imali u Širokom Brijegu, do tada je. Dar je stvarno bio radostan, ponosan i gledao nam se za puno zahvalnosti. Pitao me kako je prošla promocija u Beču i Širokom Brijegu. Iako imamo već bio upoznat sa svim što se događalo. Ali zanimalo ga je moje mišljenje. Rekao sam kako su ljudi u Beču i Širokom dali punu podršku, kako je bilo puno ljudi i da je sve bilo odlično organizirano. On mi je rekao, pitao sam moj, imao sam ja puno prijatelja, novinara, profesora, pa i pisaca. I nisu napravili neki posjetnik, a kamoli knjigu o meni i o drugim
hrvatskim junacima iz Herceg Bosne. Zahvalan sam Tedi Pavkoviću što se to napravio. Rekao sam vam da iduća promocija u Tomislavgradu, Grudama i evo, Ljubuškom. I da su branitelji odmah to prihvatili. Bio je zaista vidno sretan. Upravo što sam se odlučio za ova mjesta. Odluka je normalna na meni Pavkoviću gdje ćemo napraviti promociju. Naravno, uz dogovor sa braniteljskim udrugama. Stav je zastao i rekao, Pitulca, pozdravi moje Hercegovce. Oni su bili i ostali veliki domoljubi. A posebno ga veže Ljubuški mjesto Griljevići, jer mi je tu rođen i otac Pero. Zahvalio vam se i poželio iskrene čestitke za Božić i novu 2013. godinu. U priči spomenuo me dosta ljudi koji su mu bili posebni. Sjećam se, mislim, fra Zoran Senjak, odavde iz Ljubuškog, ja mislim da je on bio, on je sad u Zagrebu. Zatim bio je Ante Mišetić, Vice Vukojević, naravno i Dario Strip, Benedik Kordić i još drugi koje baš nisam mogao sve zapamtiti, jer mi je govorio nekima još iz Tomislava Brada i Gruda, tako da nisam mogao baš sve zapamtiti. A ne, tamo nemamo kad dođemo posjetu olovku da mogu biti tako. Znamo vrlo dobro da nije lako doći u posjetu Grakića. Ipak je to malo daleko. Vrlo dobro znam kako mu je bilo svih ovih 15 godina i 2 mjeseca u zatvoru. Ili 5560 dana sa ovih današnjih dana. Dočekao svoj 16. rođendan u zatvoru. I evo dočekao 16 rođendana. Dočekao je 16 Božića u zatvoru. Dragi prijatelji, teško je toliko brojati, sama biti mi koji živimo u sredništvu, došli smo za božićne blagdane svojim obiteljima u domovinu, a i vi koji živite ovdje, ovih božićnih dana primate razne goste, rodbine, prijatelje. Rado je došla sve naše doma, rodio se mali Isus. Poklon dolaze i dijelite na sve strane, bez obzira na krizu. Pokušajte zamisliti kako je u obiteljima naše šestorke koja godinama čekaju presto. Jadranko Prlić, Slobodan Kralje, Bruno Stović, Milovoj Petrović, Valentin Ćorić i Berislav Pušić. Kako njihove obitelji dočivaju Božiće bez njih? Kako njima u zatvoru bez svoje djece, žena, roditelja, rodbine, prijatelja? Kako je bez mise i ponoćke, bez slobode? Teško. Kako je ostalim Hrvatima koji leže po haškim i drugim zatvorima? Kako je ovih dana našem danu? Kako je on dočekao ovaj 16. Božić u zatvoru? On dijeli sobu sa 5 zatvorenika. Trojica su muslimana, jedan Srbin i jedan Crnogorac. Pokušajmo to zamisliti kako je njemu u sobi. Kako njegova supruga Venera proživljava ove božićne dane? Kako kćerke Elizabeta i Marija? Kako njegov sin Vladimir proživljava ovo sve? Evo tu je, pitajte ga. Teško je, tužan je, nesrtan. Razmišlja o svom ocu, o sudbinu koja je zadesila. Ipak Vladimir kao njegov otac Dario i cijela obitelj ovaj božić dočekala je puno, puno veselije nego do sada koji 15 godina nešto. Evo mi smo večeras i sa ovom promocijom uz Darija, uz Vladimira, uz njegovu obitelj. Nakon dugo godina neko ih se sjetio. Netko prenosi istinu o zloj sudbini koja je zadesila našeg junaka. Neka vidi da smo mi uz njih i da Dario ne leži tu ne u zatvoru zbog nečeg lošeg što je napravio. On leži zbog okrutne politike. Na veliku žalost on podnosi najveću žrtvu među Hrvatima koji su bili ili su tada zatvoreni. Istina uvijek ima dobrih ljudi koji dara posjeti u zatvoru. Ima i nas koji pomogne u njegovu obitelj, ali sve, vjerujte, to je malo. Trebamo se više angažirati. Dalje Korić je bio jedan od ključnih ljudi u Srednjoj Bosni, pa i Herceg Bosni. Za vrijeme Domovinskog rata nije žalio sebe ni svoju obitelj za dobrobit hrvatskog naroda, hrvatske slobode. Nažalost, Hrvati nisu najbolje prošli Herceg Bosni. Toga smo svi čuli. Ljudi koji su dali svoje živote, svoje zdravlje,
danas su zaboravljeni proganjani. U Bosni i Hercegovini poginulo je oko nešto manje od 8000 Hrvata. 30000 ranjenih i preko 300000 prognanih. Nas jako brine o njihovu povratku ovih izbjeglica. Da vlada federacije ili hrvatska vlada, ne, niko se ne brine. Još nakon završetka rata napustilo je sigurno 50 ili 60000 Hrvata svoja ognjišta. Vide da tamo nema ostanka, da su suviše tamo. Zato, samo zato što su Hrvati. Mi to kao da ne vidimo, kao da se nas to ništa ne tiče. Da ljudi pričaju svoje djeci o junacima Domovinskog rata. U Hrvatskoj ili ovdje u Hercegovini. Da li povjesničari pišu istinsku povijest o stradanju hrvatskog naroda u Domovinskom ratu. Na svu sreću generali Gotovina i Markač oslobođeni su i srušena je na sudu teza o udruženom zločinačkom pothvatu. Kako bi mi svi prošli da je Hrvatska država nastala na zločinu? Kako smo napakovali sve ove godine? Vjerujte, to bi bilo sramotno za sve nas. Iako mi znamo da je Domovinski rat bio obrambeni i nepravedan, da mi znamo tko je žrtva, to smo osjetili na svojoj koži, a tko je agresor. Ipak nam pao veliki teret za srca sa ovom oslobađajućom presudom. Kamo sreće je da je ova presuda došla ranije ili da je nije bilo nikako. Vjerujem da je naš Dario Kordić ne bi dobio toliko zatvora. Nadamo se da će ova naša hrvatska šestorka koja čeka suđenje biti oslobođena. Mi stalno spominjemo Karlu de Ponte, Englesku, Francijsku, Europu, Haški sud, krivimo njih i tko zna koga još za sva ova suđenja koja su potrešili naši junaci Domovinskog rata i koje leže po zatvoru. Najveći i glavni i jedini krivci su upravo mi Hrvati. Hrvati su pisali optužnice našim junacima. Imali smo dugo hrvatskog predsjednika Jovana Mesića, koji je bio jedan od glavnih tužitelja našim junaka. On je prvi svjedočio, okrivljavao prvog hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana, ministra Gojka Šuška i Matu Bubana i drugi je za agresiju na Bosnu i Hercegovini. On i njegova družina Igora Savičara. Zar je agresija pomagati hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ili Hercegovini? Zar je agresija ko su Hrvati iz Bosne bili među prvima koji su stali obranu matične domovine Hrvatske? Nismo mi bili u Beogradu i Nišu. Mi smo samo branili naša ognjišta. Da li za njega je to njega i njemu slične svoje agresija? On bi prvi trebao odgovarati za lažna svjedočanstva i za veleizdaju. A iza njega svi ostali. Ja vjerujem da će to biti. Ima dobar spisak imena tih koji su sudjelovali u tome. Neka odgovaraju za sva svoja zlodjela koja su napravili hrvatskom narodu. Sjetimo se branitelja iz Uškog, iz Hercegovine. Bili su među prvima kada je trebalo. Vjerujem da bi, ne daj Bože, bilo treba da bi opet isto bili. Nedavno sam bio u sudnici u ZH. Kada je bio presuda generalima Gotovinima, bilo nas je 30-ak. Nas je trojica bile iz Austrije, trojica iz Njemačke, Švedske, njegova obitelj i par prijatelja. Prije večer prije suđenja, 18 sati i 11 minuta, ispred sudnice molili smo Boga, bili su tamošnji svećenici koji su u Rotterdamu. Molili smo Boga i otpjela smo hrvatsku himnu, 18 sati i 11 minuta, to smo napravili iz razloga toga što tada pa Vukovar i Škabrnja, pa je to ujedno bio jedan simbol toga. Samo smo čekali sutra ujutru suđenja 9 sati. Molili smo Boga, ja vjerujem da je malo poznan spava. Bila je tu s nama Mirjana Markač. I došlo je sutra suđenje, ušli smo sudicu, svi napeti. Slušali smo sudca kako čita, kako... Ali, poslije kad se gleda na televiziju, tada sam sve vidio, tada sudnici nisam vidio, su mi bili, bilo jedno veliko staklo kao sad ovo ovdje. Generali su ovako bili odmireno 3-4 metra kao jedan sudac ima. I kad je sudac rekao da su oni slobodni, jednostavno nismo vjerovali, da li smo svi sjedili. Neka je rekao,
gospodina Ante Gotovina, mlada Markač, da mogu ići kućama odmah. Tada smo skočili, nema tu straža koja je bila sudnici, to nikakve ne vezi. Plakali smo kao mala djeca, ja mogu reći da nisam neki baš koji plače, ali tada ja ne znam, sad vremena nisam mogla sad. Stvarno, to je trebalo doživjeti. Svi smo doživjeli to u Hrvatskoj, vi ovdje da ste bili na televizijama, ali ono u sudnici to je bilo nešto, to je stvarno. Samo jedan put se to doživjeti. Svi oni prosvjedi, promocije knjiga, njima su bila moralna podrška koju smo mi radili po Hrvatskoj, Beču, Njemačkoj, nekaj smo imali zadnje prosvjede u dekadu. A tako vršimo pristak na našu vladu, šaljemo javnosti poruku šta mi mislimo u našim junacima. Tako i ova večerašnja promocija knjige Darije Korić, moralna je podrška našem junaku i njegovoj obitelji. Zbog njega smo večeras ovdje okupili. Od smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i Gojka Šuška, Dario i njegova obitelj izgubili su svaku financijsku pa i moralnu pomoć od matične države. Drug Račan je to sve ukinio. Dolaskom Ive Sanadera na vlast ništa se nije promijenilo. Svjedoci smo šta je taj Sanader napravio hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Uništio je sve što je mogao. Zaboravio je svoj narod u Hrvatskoj, zaboravio je hrvatski narod Hrce Bosne, u Bosni i Hercegovini. Zaboravio je nas i seljanike, ali na veliku žalost ne vidimo ni danas bolju budućnost u Hrvatskoj sa ovakvim ljudima koji nas vode, a ni ovdje u Hercegovini i Bosni i Hercegovini. Ipak imamo matičnu državu, moramo se boriti i izboriti za opstanak. Moramo se boriti i podržavati naše junake koji leže nevidim zatvorima. Trebamo pomoći njihovoj djeci, obiteljima. I njima je Božić. Da li oni imaju novaca za pokore? Sjećam se mog prvog posjeta dana. Bilo mi je teško, došli smo nas dvojica. Dalje nikad u životu nisam prije vidio, znao sam odmah sve iz novina, sa televizije, sa suđa, i ovaj meni znao, jer sam slao zatvor neke novine koje sam ja uređivao u Austriji. Tako da smo se znali, ali nismo se nikad vidjeli. Kad sam došao kod njega, nisu se toliko izgledali dobri kao da smo svaki dan bili skupa. Tako nas je dočekao radost, pa nesveo, kao da smo došli u kuću u dnevni boravak. Ja nisam mogao vjerati, nisam mogao ući 5 minuta na vrata, gdje se posjete, nisam znao kako reagirati, šta mu reći. Ali kad sam ušao, vjerujte da sam se, on je nas tješio, da mi nikad tješio. Tesla, što više ide, teško mi zaista otići i gledati ga kako on ostaje i odlazi u sobu gdje ga čekaju petorica, zatvornika, radnih, vijera. Moram vam reći to, da je on vrlo poštovan u zatvoru i da ga niko ne maltretira. Prijatelj moj, treba tražiti vezu među zatvorenicima kako netko ne bi zostavljao naše dane. Želim pomišljati šta bi mu sve događalo da nije tako. On je toliko jak, čvrst, iz njega zrači smirenost, mirnoća, dobrota. Kad priča, pomisli da je neki biskup. Sam kaže, Bog mi je pomogao, čuva ga, dao mi je snagu da to sve izdrži. Kaže, ovo je moj križ, Bog mi ga je dao, ja ću ga nositi do kraja. Dragi Vladimire, znamo koliko si ti i tvoja obitelj propadila ovih 15 godina i zadnje. Živjeli ste odvojenja svog oca. Niste se radovali sa svojim ocem kao druga djeca. Vaš tata vas nije vodio na more. Nije vam prije spavao pričao priče. Nije vam mogao pokazati školsku zadaću. Nije vas za Božiću vaspao poklonima. Da, ima oko 100 eura plaću u zatvoru, on radi tamo i šalje svojoj djeci ženi polovicu svoje plaće. A polovicu ostaje za osobnu higijenu. Niste imali zaštite kao druga djeca, čak su vas gađali. A pusti ti novinari i novinarski članci zločina. Prijatelji moji, šta mislite kako je bilo Veneri Kordić u djecu kad su dolazili mužu i tati i posljedno? Kako ona njima objašnjavala šta njihov tata radi među onim grubim muškarcima? Zašto su toliki veliki zidovi oko njega? I zašto ima toliko bodljikave žice na vrhovima tih zidina.
pokušajmo zamisliti kako je bilo odličanje. Kako izaći iz njegovog zagrljaja pri odlasku. Gledati ga kako je on maši. Ali ostaje dalje tamo nekoj čudnoj odori plaćama košulju. Kako je bilo samo njemu gledati kako od njega odlazi njegova djeca, žena. Šta on tada razmišljava? Kako mi je, kad se vrati u sobu na četiri zida, bolje je da o tom uzavljaju. Stavno su majke jednom dovezli u kolicima u gradu zakon. Ona je bolatka i on zakon. To je jedna tužna priča. Sve to dalje poživio. Samo ga je dragi Bog čuvao i očuvao da ostane normalno svemu tome. Ali evo mi smo uz vas, Vladimire, pomažemo koliko možemo, pomoćemo koliko bude trebalo. Dario je naš junak, mi ga volimo i poslijemo. Ponosni smo njega, dragi prijatelj, mogao bi satima pričati o Dariju i njegovoj sudbini i sudbini njegove obitelji. Oni su sve to podijeli kao pravi hrvatski junaci, domoljubi. Za njih rat još traje. Oni ne znaju šta je to mir, sloboda, radost. Da li je pravedno da je za nas Hrvate završio rat, dok nam mjeseci domoljuba trunaju zakon. Nadamo se da Dario neće ostati još 9 godina i 10 mjeseci koliko mu je ostalo. Molit ćemo Boga da izađe u ljeto 2014. godine, kada mu isteču 2/3 osuđene kazne. Dragi prijatelji, mogao vam pričati još puno priča i o Dariju i o drugim stvarima, ali ja bih s ovim završio. Želim vam još jedan put najsrednije čestitke za novu 2013. godinu i da bi trebali se malo više prisjetiti ljudi koji su se borili za sve nas. Još što sam primijetio na našim promocijama i na promocija drugih knjiga o Domovinskom ratu. Mi koji smo bili u Domovinskom ratu pričamo jedni drugim. Ovo što sam ja vam tu pričao, mogli bi mnogi branitelji doći ovdje na moje mjesto i pričati o ratu o svemu. Ali fali na jednom, moramo malo više omladine djece. Moramo našoj djeci neke stvari reći. Ne trebamo stvarati mržnju našoj djeci, ali neke stvari oni moraju znati. Ja sam pitao nekoliko cura i momaka, znači cure Moncija koji je 18, 19, 20 godina, oni nisu nikad čuli da Dario Kovačić. Tamo po Austriji, ja živim u Beču, naša omladina zna Thompsona, zna Miroslav Škoru, ovi Hecegovina, Imotski, ovi naši kraj znaju Matu Bulića, i u nas znaju Cecu, Dragano Mirković i ostale. Drugi pjevača i ne znam. Znači, zaista, kad imamo ovakvu promociju nekih knjiga i milosti, moramo naš omlad malo uvoditi za ovakve stvari. A ne stidi se, mi se stidimo, stalno plašimo. Ako nekad nešto rečemo, znači sad ne smijemo doći u Dariju Kovačića ništa govoriti, zato stvarno okrivi. Koga je krivo? Mi ga nismo krivi. Krivio Haški sud, Mesić ga krivio. I ostale neke institucije. A mi ga nećemo kriviti, on za nas nikad neće krivati. On je za nas junak, junak Domovinskog rata, bit će i ostaće. Hvala vam puno na pozornosti.